Dobar dan. Danas ću govoriti o pravilnom pisanju nadnevka ili datuma u hrvatskom jeziku. Na ovoj strani izdvojila sam najčešće pogreške u pisanju nadnevka, označila sam ih crvenim, te ću za svaki od ovih zapisa objasniti što je pogrešno, zašto i kako to u pismu ispraviti, pravilno napisati. Dakle, prvo o čemu moramo razmišljati kad zapisujemo neki nadnevak je da su sva tri broja u nadnevku redni brojevi. Prvi broj označava redni broj dana, drugi broj redni broj mjeseca, a treći broj je redni broj godine. Prema tome, iza svakog od tih brojeva moramo pisati točku, jer se točka u hrvatskom jeziku piše iza rednih brojeva. Drugo na što moramo paziti je da se pri pisanju datuma ispred jednoznamenkastih brojeva ne piše nula. Stoga je ovaj zapis pogrešan jer ispred broja dana u mjesecu napisana nula, a ovaj pravilan jer ispred ove sedmice nema nula. Isto bi bilo da se radi o jednoznamenkastom broju koji označava broj mjeseca. Druga pogreška nastaje kad riječju pišemo mjesec, to jest ime mjeseca, tada često koristimo nominativ te pritom griješimo. Ovaj zapis čita se kao 7. prosinac 2018. Netočan je zbog toga što bi ovo značilo doslovno da je trenutno 7. puta u godini 2018. mjesec prosinac. Znači, dosad smo već imali 6 prosinaca i sad je na redu 7. Samo jedan prosinac u 2018. pa je ovo netočno, a ispravak je na lijevoj strani. Dakle, pravilno je pisati 7. prosinca 2018. jer ovaj zapis skraćeno znači da je danas 7. dan mjeseca prosinca 2018. godine. Treća najčešća pogreška je izostavljanje točke iza rimskih brojeva. Iza rimskih brojeva koji se ponekad pišu umjesto arapskog broja za oznaku mjeseca, piše se točka, te je ovaj zapis nepravilan, a ovaj pravilan. Prilikom pisanja nadnevka često se navodi i ime mjesta, grada gdje se nešto dogodilo na taj dan. Pritom moramo paziti na korištenje zareza. Ukoliko je ime mjesta navedeno u nominativu tko što Zagreb, koristit ćemo zarez prije navođenja nadnevka. A ukoliko je ime mjesta navedeno u lokativu, u komu u čemu u Zagrebu, zarez se ne piše. Nadnevak pišemo prema svim pravilima o kojima smo govorili prethodno. Dakle, ono što bih izdvojila, što je najvažnije zapamtiti iz današnje lekcije je da u pisanju nadnevka obvezno iza brojeva moramo pisati točku jer su to redni brojevi. Ispred jednoznamenkastih rednih brojeva ne pišemo nulu. I moramo paziti na to da ime mjeseca, ukoliko ga pišemo riječju, pišemo u genitivu.